Dobro, nastavljamo. Četvrto predavanje na seminaru Probuđenje. Odgovaramo na pitanje koje bi u stvari sebi trebao postaviti svaki kršćanin jednom kad stane, da bi uistinu pogledao kakvo je stanje ljudi u svijetu oko njega danas u ove posljednje dane. Svaki kršćanin bi se trebao zapitati da li je Biblija istinita? Da li je moguće da toliko ljudi živi nevjerno, bez Krista Isusa, hodaju širokom stazom i u konačnici propadaju? Da li ste ikad stali da bi razmislili o tome? Ili je to samo informacija, doktrina, i onda i vi nastavljate zajedno s njima i nosi vas potreba trenutka? Ja bi bio posve zadovoljan kad bi se polaznici seminara, uključuje i na ove na YouTube-u, kad bi se počeli pitati ta pitanja. Vjerujem da bi primili odgovor s neba. No, pitanje glasi ovako, postavio sam ga novoj dalmatinskoj ekipici tijekom Zoom bogoslužja, a onda smo odgovarajući na to pitanje uživo na bogoslužjima, hvala ti Isus, imali kvalitetna predavanja. Ja sam odlučio držati javni seminar i evo nas ovdje. Dakle, dok stojiš pred ljudima današnjeg vremena, što ti kao kršćanin smatraš da je tvoja najveća potreba, to jest nedostatak? Dakle, ti kao kršćanin, kad stojiš pred ljudima današnjeg vremena, kad pogledaš u istinu što se događa, kako ljudi žive, koja je svrha njihovog života, kako su uredili svoj život, da li ti razumiješ da su to ljudi o kojima pismo govori da su na putu propasti? U objavi 5.9.4.1 iz knjižice broj 54, što je čin spasenja Isusa Krista broj 2, u objavi 5.9.4.1 naziva vjera u Isusa Krista, nevjerni Toma, što je jedna od temeljnih objava za ovu misiju i moju službu. Mi čitamo na temu, Otac nam pomaže da sagledamo spomenute ljude u ovom trenutku vremena. Kaže ovako: kraj je blizu i čovječanstvo je daleko, daleko udaljeno od onoga koji je žrtvovao njegov život na križu za svakoga, kako bi ih spasio od uništenja. Za njih je to pogubno stanje. Da li si ti svjestan toga? Ili misliš da se Otac šali kad nam to ovako jasno govori? I da se Isus šalio kad nam je to govorio dok je živio u tijelu iz Nazareta, recimo u Mateju 7.13, govoreći o tome da mnogi idu širokom stazom koja vodi u smrt? No, ako se nisu šalili, ako je situacija stvarno takva, što ti kao kršćanin možeš napraviti? Što si dužan napraviti? I da li ti to činiš? Kraj je blizu. To znači nema ljubavi, vjera se ohladila, zato dolazi kraj. To znači propast velikog broja ljudi. Propast je nešto stvarno, ko tečaj eura. To je stvarno. Znate da su ljudi jako paze na tečaj eura. Pa ljeti to padne, pa malo se digne, pa jako im je bitno. To je tako stvarno, još stvarnije. To je stvarno ko glad koju osjećaš. I ako je ne utažiš, tebi nije dobro. To je stvarno ko bol koju osjećaš kad si povrijeđen u ljubavi. To je stvarno. Oni stvarno umiru i propadaju. Svaki tko živi nepromišljeno bez Isusa Krista i umire bez njega. To znači agonije, užas i pakla koji su neopisivi. Nemoguće ih je doživjeti u tijelu. Mi bi trenutno nestali. To čeka svakoga tko živi nepromišljeno na ovoj zemlji, nespašen. Živi samo za svijet, životinski život, na najnižoj razini podražaja. Da li ti kad razmišljaš o tom?
Kršćani bi trebali o tome razmišljati. Dakle, pitanje, dok stojiš pred ljudima današnjeg vremena, što ti kao kršćanin smatraš da je tvoja najveća potreba, to jest nedostatak? Ili koja je najveća potreba vremena u kojem živimo? Koje je to vrijeme? Pa evo, objava 5.9.4.1 jasno govori: kraj je blizu i čovječanstvo bi bio veliki broj ljudi. Čovječanstvo u cijelosti, općenito, je daleko, daleko udaljeno od onoga koji je žrtvovao njegov život na križu za svakoga kako bi ih spasio od uništenja. To znači da se tiče svakoga, jer Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina da ni jedan koji u njega vjeruje, Ivan 3:16, ne umre duhovno i ne bude uništen, nego da ima život vječni. Svatko tko sebe ne ujedini s njime, ne onaj koji piše božićne čestitke. Znate, ja sam bio u Danskoj više puta, u nevjerničkoj kući. Žena tamo je preko mene povjerovala i spasili se, ali ipak nevjernička kuća, muž je nevjernik. I zanimljivo je da oni isto slave Božić. Čestitaju Božić, ali za njih Božić nije ono što bi Božić trebao biti. Za njih je Božić svjetovni praznik. Vrijeme kad se nađeš s obitelji, fino papaš i ne radiš. Takvi ljudi propadaju. Jeste sa mnom? Takvih je mnogo u narodu oko vas. Zovu se tradicionalni nevjernici. Isus nije tradicija, običaj, obred, ceremonija, odora, dan, kretnja tijela, to je život. Svatko tko sebe ne ujedini s njime, to znači živi u jedinstvu i zajedništvu s njime jednog duha. To znači Krist glava, on tijelo, i živi za Krista, Galačanima 2.20, jer je jedan duh sa Kristom, 1. Korinčanima 6.17, svjedoči za Krista, živi za kraljevstvo. Ne, nisu se pomjerile granice pravog kršćanstva. To je samo tako kod ljudi koji su nevjerni. Dakle, svatko tko sebe ne ujedini s njime će zastranit. To jest princ tame, to bi bio đavao Sotona, će zadržat njegovu vlast nad njime. Jer ljudi kad dođu na ovu zemlju kao pala bića, oni su sotonska bića, u vlasti su tame ili đavla. Kološanima 1.13, dijela 26.18, oni su u vlasti đavla. I ako ne nađu Krista da bi mu predali život i živjeli Krista što se vidi, oni ostaju u vlasti đavla i kad umru idu gdje je đavao, a to su bezdani pakla. To su užasi neopisivi na našem zemaljskom jeziku, a i na bilo kojem drugom jeziku. Jeste sa mnom? E, to je evanđelje. Zato je on umro, da ih spasi, a oni ne mare za njega. I to je trend u posljednjim vremenima. I zato dolazi kraj. Što ti kao kršćanin osjećaš u srcu? O čemu misliš? Da li misliš? Kad vidiš taj otpad od vjere, kad vidiš to bezakonje, kad vidiš to da ljubav gasne, da je Isus postao tradicija, a ne život, da li tebi padne na pamet da se od tebe kao kršćanina nešto očekuje? Trebalo bi. Dakle, svatko, ne netko, svatko tko sebe ne ujedini s njime će zastranit. To jest princ tame, to je Sotona, će zadržat njegovu vlast nad njime. To je kao da smo došli igrati u gostima. Mi smo sad u gostima. Zemlja nije naše kraljevstvo. Naša domovina je na nebesima, Efežanima 3.20. Oče naš koji si na nebesima. Nije li tako? To mole, hvala ti Isuse, po cijele dane ne stanu da bi razmislili što mole.
To je molitva Gospodnja, Matej 6:9. Moj Otac je na nebesima, ovo nije moje kraljevstvo, ovo nije moja država. Ja sam u tijelu Hrvatskoj, ali moja država je na nebesima. Da li razumijete? Dakle, i mi smo došli kao pala bića u goste i izgubili smo na domaćem terenu u duhovnom kraljestvu kad smo pali zajedno sa Luciferom. I nama neriješeno ne igra. Mi moramo pobijediti ili ispadamo iz lige. Dok ljudi igraju da bi bilo neriješeno. Ne, neriješeno ne zadovoljava. Ti, hvala ti Isuse, gubiš. Moraš pobijedit, inače ti rezultat ne odgovara. Ne možeš živjeti neutralno. Ajmo iz početka. Svatko tko sebe ne ujedini s njime će zastranit, to jest princ tame će zadržat njegovu vlast nad njime i nebesko kraljevstvo će mu ostati zatvoreno. Zašto? Jer Isus je jedina vrata u kraljevstvo. Nema drugih vrata. Iz tame u svjetlo. Ivan 10 stihovi 1 i 9. Jer Isus Krist je prolaz do vječnog blaženstva. Kraj je blizu, a bezbrojni ljudi, čovječanstvo, bezbrojni ljudi ga i dalje ne znaju, jedna kategorija, ili ga odbijaju priznat, to znači kleknut, predat mu život. Ti budi moj gospodar, odričem se Sotone, živjet ću po tvoj volji. Ne pristup crkvi, ne svetkovina, nego evo ti moj život. Ti gospodari, ja prigibam koljena. Ako to ne napraviš, Sotona zadržava vlast nad tvom dušom. Ti si dalje dijete đavolje. I kad umreš, ideš u paklove. Srazmjerno tome koliko si zao, toliko duboko propadaš. I čekaju te užasi koji služe kao odgojno popravne mjere da se tva tvrda volja, tva zloća promijene, što i hoće nakon puno muke u jako dugom vremenskom periodu, što si mogao izbjeći da si priznao Krista za gospodara i živio za kraljevstvo. To sve piše i u ovoj knjizi. Nije ovo neki novi nauk. Kome se to ne mili čut? Pa naravno svima bezbožnicima. Udara im u ego, napada im njihovu filozofiju života. Sve rečeno, samo ovo čisto istinski termin, ali sve vam je ovdje isto tako objavljeno. Isto. Nije li tako? Zato vam i citiram. Kraj je blizu, a bezbrojni ljudi ga i dalje ne znaju ili ga odbijaju priznat. Jedino ja znam, kaže Otac, evo ja znam. I mi bi trebali znati, to bi nas trebalo zabrinut. Jedino ja znam što to znači za ogroman broj duša. Dakle, čovječanstvo, bezbrojni ljudi, ogroman broj duša. Matematički to znači široka cesta, većina. To znači 90% cirka. Nemojte me držati za brojeve. Jedino ja znam što to znači za ogroman broj duša koje žive nepromišljeno bez njega i koji umiru bez njega i propadaju. To znači duhovna smrt. To znači spomenuti užasi. Isusovim riječima iz Marka 16:16 veže se na 15. Propovjedajte evanđelje svakom stvorenju, nužno spasenja kroz Krista Isusa. Tko uzvjeruje i pokrsti se u vodi kao vanjski znak unutarnje milosti, bit će spašen, a tko ne uzvjeruje, they shall be damned. Hoće biti prokleti. To je to. Ne smiješ razvodniti poruku. E sad, ti nju moraš proglasiti u ljubavi, u pravo vrijeme, na pravi način, ali je ne smiješ zanijekat. Ajmo nazad, sjećate se, nova dalmatinska ekipica. Ok, sad kad ovo znamo, ako do sad nismo znali, dok stojiš pred ljudima današnjeg vremena. Evo, ja sam žutom bojom obojao ovaj opis. Tako se vi obojajte nekom bojom, da ne morate stalno tražiti i onda stalno promišljaj o tome, da dobiješ osjećaj trenutka, da dobiješ osjećaj odgovornosti, važnosti. Dok stojiš pred ljudima današnjeg vremena, što ti kao kršćanin smatraš da je tvoja najveća potreba, to jest nedostatak?
ili ti ga, koja je najveća potreba vremena u kojem živimo, pa su naši iz nove dalmatinske ekipice ili zajednice napisali neka svjedočanstva. Jedna se od njih digla, ona je bila naravno blizu točnom odgovoru, ali to nije točan odgovor. Ona se digla i rekla, meni ništa ne treba, ja sve imam. To je točan odgovor, ali nije odgovor koji se traži. Mi kršćani ne moramo ništa čekat da bi nešto napravili, točnije da bi napravili što nam je Isus rekao u odnosu na spomenute ljude, ali to nije točan odgovor. Ona je točno rekla, ali to nije točan odgovor. Da, ispravan je odgovor, tebi ništa ne treba, ti sve imaš da bi krenula. Ali točan odgovor je ono što nama treba, točnije njima koji, jer nama treba zbog njih. Nama treba zbog njih sila Duha Svetoga da slomi jaram koji je nad njima, da ih oslobodi, da spone potrga, da ih izbavi iz omči đavla. Treba nam sila Duha, jer prirodnim sredstvima, nastavlja objava, više ih nije moguće pridobiti. I ako bi ih ostavili prirodnim sredstvima, većinu, rijetki su pravi tražitelji, onda bi ja morao pustiti moja živa stvorenja, kaže Otac, za stranit, to znači propast. Kad bi ih ostavio prirodnim procesima koji na ljude ne ostavljaju ama baš nikakav utjecaj. Nama ne treba tu i tamo uslišena molitva. Nama treba neprestano očitovanje darova Duha. Treba nam sila Duha koja ruši te utvrde. Mi trebamo živjeti u nadmoći koje je pokazao Isus Krist i prva crkva i svaki veliki sluga u procesu vremena, od prve crkve do današnjih dana, jer to nam je dostupno u Kristu Isusu. Što više, obavezni smo živjeti tu istinu evanđelja, jer na to smo pozvani riječima, slijedite me, o čemu je i bio seminar u Splitu, kojeg li novog i snažnog nauka s vlašću zapovjeda, koji je prethodio ovom seminaru. No, evo zašto, dakle, točan odgovor jest, ja imam sve što mi treba, ali je pogrešan odgovor na moje pitanje, ne, nemaš. Jer da imaš što je potrebno, onda bi vodila, bila je ženska osoba, kršćanske pohode. To bi bila takva sila da ne bi mogla mirovati. Jeste sa mnom? No, većina su na ovoj razini, kako druga osoba daje svjedočanstvo pa kaže: dragi apostole, želim odgovoriti na pitanje koje si nam postavio na bogoslužju preko Zuma, ali podijeli sa tobom neka promišljanja. Ja ću pročitati one važnije dijelove, ne osobne. Što u meni priječi djelovanje Duha prema svijetu koji ga očajno treba? Jer Krist je u meni. On je isti, Hebrejima 13.8, u meni je, Galačanima 2.20, Kološanima 1.27 i Efežanima 3.17 i drugim Korinčanima 13.5, on je u meni. I nitko živ to ne zna, ni ja ne znam, i nitko živ ga ne vidi. Mi ga moramo očitovati svijetu. Što u meni priječi Kristu da se očituje svijetu na način da ljude izbavi iz pakla u koji srljaju nepromišljeno jer žive bez Krista? Krist je u nama, već nam je sve dao, sve imamo. Stoga to nije problem, da mi imamo, da mi možemo, da mi jesmo. Problem je u tome što mi to ne očitujemo na način da Krist za nevjernike postane stvarnost. Volimo te, Isuse. Prvi glavni problem, evo svjedoči iskreno ova duša, je moje nepodlaganje očevoj uputi. Većina kršćana su nepodložni jer su neposlušni, ne mare za Kristove riječi, time dokazuju svoju nevjeru i dovode u pitanje svoje kršćanstvo, time obraćenje. Oni ne čine što im je Isus rekao, nego čekaju da on napravi ili da netko drugi napravi. Ali on je svima rekao, idite, svima vjernima. Prvi glavni problem je nepodlaganje očevoj uputi. Još je tu puno mene i moje volje. Dakle, nije problem Krist,
On je besplatan, dan je svijetu kao milost. Nije problem istina, ona je besplatna, dana je svijetu kao milost. Nisu problem darovi duha, oni su prisutni u duhu svetome koji je dan crkvi i svima preko crkve kao dar milosti. Problem smo mi, naša nevjera i nepodložnost, naša nevjernost i neljubav, jer mi ga ne očitujemo, jer nam je uvijek nešto drugo važnije. I zbog toga svijet propada. Ti imaš isto Krista kao ja, ja imam isto Krista kao i apostoli, volimo te Isuse, svi imamo isto Krista. Kološanima 1.27 ne kaže Krist je u Pavlu 100%, a u meni je 14%. Volimo te Isuse, isti Krist je u svima. I kad kaže dao sam vam vlast, to je ista vlast. To nije njemu 10 kuna vlasti, ovome 50 kuna vlasti, ovome 100 kuna vlasti. To je svima ista Kristova vlast. Mi djelujemo u njegovoj vlasti, ne u našoj vlasti ko nama daje na dijelove. Prvi glavni problem je nepodlaganje očevoj uputi. Još je tu puno mene i moje volje. Još nedovoljno ljubavi i empatije. Često sam vođena emocijama i prirodnim predrasudama, time nestalna i nestabilna. I đavao se smije. Idem prema cilju, ali ne mogu reći da me osvojio, jer da je bilo, jer da jest, bilo bi rezultata oko mene. Amen. Puno znanja nam je dano na trpezi, a malo je toga zaista živo u srcu. Stoga sam odlučila prvo prihvatiti svoje stanje, ne bježati od njega i ignorirati ga kao da nije moje. Vjerujem da je iskrenost prvi korak, a to se također učim, jer sam jako dugo bila neiskrena prema sebi i drugima. Kako će ovakvi kršćani išta napraviti? Svi su oni na bogoslužjima ili na duhovnim obnovama, klimaju glavom, nisu nikog ubili, ponašaju se pristojno, ali što iznutra? Očito nije Krist na pravi način, jer on bi sebe uvijek očitovao kroz nas u svijetu. To je Božji plan. Krist u nama i po nama hoda u svijetu, to je Božji plan. I ako se to ne događa, drugim Korinčanima 6.16-18, i ako se to ne događa očito, mi smo ti koji ga kočimo. Mi moramo shvatiti da je problem. I onda otud djelovati onoliko koliko mi je srce otvoreno. Dajem ono što imam i vidim vlastiti napredak, ali i rezultate kod drugih. Jer jedino ono što nam je živo i što živimo ima odjeka kod ljudi. Rekla bih da sam čak dosta štete napravila kad sam govorila stvari koje nisu moje spoznaje već posuđene. Stoga sad djelujem malo mudrije. Ipak ne mogu reći da sam zadovoljna s time, jer znam da ono što Otac želi predat preko mene puno je više od toga. Ne želim stat, ne želim se opustiti. Znam da, ovo je bitno, ovdje ćemo i stat. Znam da sam mu ja kanal preko kojeg želi djelovat i da moram prihvatiti tu odgovornost. Jer to je ono što kaže u Efežanima 3.20, on može učiniti puno više nego mi mislimo, molimo i sanjamo, i to po snazi svoga duha koji djeluje u nama, koji smo vjernici, može puno više, i onda ljudi čekaju da on napravi. I ne čitaju do kraja rečenice, da li kroz nas. I on kaže, objavi 5.9.4.1, ja ću nevjernicima sebe dokazat kao Boga čim jedan od vas, jedna osoba ustane sa vatrenom gorljivošću za mene i za moje učenje. Ljudi čekaju njega i mole da on nešto napravi, a on sve napravio i dao nam kao milost i čeka da napravimo što nam je zapovjedio. I dok mi ne napravimo, on je svezan. Jer ne može mimo nas, jer bi prekršio svoju riječ i prisilio njihovu volju. O, volimo te Isus. Ovo je poruka seminara. Slušaj kako ovo krasno zaključila o sebi. Znam da sam mu ja kanal preko kojeg želi djelovati. I otud je njezina odgovornost još veća i krivnja kao i tvoja.
Znam da sam mu ja kanal preko kojeg želi djelovat i da moram prihvatiti tu odgovornost. Osjećam strah u nekim trenucima od toga, koji sigurno nije od Krista, jasno? Jer kršćanstvo je beskompromisno i traži sve da bi dalo sve. Osjećam težinu jer sam cijeli život tražila istinu i sad kad sam ju dobila, ja sam ta koja stoji na putu da se ona očituje dalje. O, volimo te Isuse, amen. Stoga, evo Isuse, ja te molim, evo izli duha svoga i to svetog Božjeg na sve nas po obećanju tvome, duha moći, jakosti, duha koji otvara oči koje ne vide, da spoznamo sebe na svjetlu evanđelja, da se pokajemo za naš grijeh nevjere, nepodložnosti, neposlušnosti, opakosti, da kleknemo pred tebe u poniznosti, da nam oprostiš za naše grijehe, da nas ponovo blagosloviš milošću svojom po Duhu Svetome, da nas podigneš na noge i da u nama ponovo koračaš na ovoj zemlji, da govoriš o ljubavi, da govoriš o kraljevstvu onima koji nisu nikad čuli za tebe ili ne mare za tebe i vlastitom krivnjom dovode svoju dušu u opasnost da ponovo propadne za vječna vremena. Isuse, tebi na slavu i hvalu i čast. Amen. O, volimo te Isuse. Evo čitamo, nastavljamo iz izvrsne knjige Andrew Womacka, probuditelja velikih razmjera, jer kao što rekao, čovjeka prate ozdravljenja, znamenja, čudesa svake vrste i uskrsnuća mrtvih, pokriva sa svojim televizijskim programima, sa svom službom 3 milijarde 200 miliona ljudi, što je nešto više od mene. Ljudi su fascinantni. Nema nikakve rezultate, ništa ne zna. Ne može komarca iscijeliti. Pomoć ne može žabe da skoči. Ali nađe si on u sebi autoritet da kritizira one koji daju sve od sebe i koji imaju rezultate. Nismo li mi veličanstveni? Ha? O, volimo te Isus. Dobro, dakle, izvrsna knjiga. Pri ovome nisam rekao da idete nešto drugo slušat. Ovo je provjereno, držite se autoriteta, to nam je tema. Izvrsna knjiga, dostupna je besplatno na internetu, hvala ti Isuse. 15. poglavlje, sjećate se, bili smo u 11., 12., 14., sad je 15. Kaže, vjerujte i primite. To je biblijski princip. Ne molite po cijele dane, čekajte 40 godina dok se Bog smiluje, u međuvremenu svi umiru oko tebe i ti misliš da si na pravom putu. Ja sam napisao danas u zabilješkama nakon svaka dva, tri odlomka reći, sad ih podsjeti na zdravu pamet. Jer to je nekad potrebno ljudima koji su nažalost zanemarili taj bitan dio ljudskosti, a to je zdrava pamet. Drugom Timoteju 1.7 kaže da bi ti Duh Sveti odmah dao zdravu pamet, ali znamo da ne živimo u vremenu kad su ljudi puni Duha Svetoga, pa i treba poticati da malo razmisle i prirodnim razumom mogu shvatiti neke stvari. Zamisli da je to uistinu tako. Da trebamo 20-ak, 10, 15 godina moliti da se nešto, da Bog pošalje probuđenje, a u međuvremenu nema probuđenja, svi oko nas umiru. A mi živimo kao najobičniji ljudi jer Bog nije poslao probuđenje. Ista obmana je i vezano za krštenje u Duhu Svetome. Jer znate da neki i dalje čekaju da ih Bog krsti u Duhu Svetome kao ljudi na dan pedesetnice. Oni su morali čekat zato što Duh još nije bio došao. Ali jednom kad se izlio, više ne moramo čekat, sad je tu. Sad spoznaš da je dar i kao svaki dar milosti spoznajom, molitvom u vjeri primiš i živiš u vjeri i on se očituje. I kad se Duh Sveti u tebi očituje, imaš probuđenje. I to nam je današnja tema. Dakle, nastavljamo poglavlje 15. Upravo rečeno je on dokazao iz pisma, mi smo o tome više put govorili, svaki veći sluga malo normalnije o tome govori, recimo i Kenneth Hagin. Pa sam ja zapisao nakon priče o pedesetnici i tome da mi ne moramo čekat kao one, jer Duh je bio izliven. I čista istina to govori. Prema objavama čiste istine, mi ne moramo čekat.
Prema objavi 4.6.4.7 koju ćemo danas dotaknuti, čudotvorna djela koja nas čine jednakim učiteljem, jednakima učitelju, što je dokaz da smo u njegovoj školi, što su učenici koji su potrebni u posljednjim vremenima za spasenje ljudi. Nigdje ne spominje čekanje, nigdje ne spominje molitve od 20 godina za probuđenje, spominje vjeru. Evo objavi 6.3.9.2 krštenje duhom kaže ovako: duh je ono što vas oživljava, možemo reći probuđuje, stoga dajte da u vama bude na djelu, vi dajte. Nije težište na njemu da pošalje probuđenje, nego na nama da vjerujemo i da se probudimo. I kad se mi probudimo, bit će probuđenje oko nas. Duh je ono što vas oživljava, stoga dajte da u vama bude na djelu. Žudite za tim da se izražava, jer tom voljom svjedočite da mene samog priznajete, da me želite čuti. Ovdje naglašava jedan izražaj duha, to je zvučna riječ, ali to nije jedini izražaj duha, to znate. Pazi. I time kad vi žudite i vi mu date da se izrazi, ja osobno mogu djelovati putem moga duha. Tako on djeluje kroz nas putem svoga duha. Duh je dan kao dar. Tu je. Nema što čekat. I kad se ti probudiš jer te duh ispuni, onda imamo probuđenje. I na to probuđenje smo svi pozvani. Mi bi trebali biti probuditelji. I na taj način primate krštenjem duhom. Moj duh se izljeva u i na vas, pošto tad neprestano možete primati darove koji svoje izvorište imaju u meni, u duhovnom kraljestvu. I onda si živ, probuđen, silan. I to je odgovor na pitanje, to je što svijet treba. I onda djeluješ u sili i možeš za njega osvojiti duše. Sve što nam je potrebno svakome od nas da bi učinili sve što nam je zapovjedio i ostvarili sve što nam je odredio on, Isus Krist, glava crkve i gospoda, već nam je dao. Nemamo što čekat. Volimo te, Isuse. I u objavi 2.1.1.4 kaže: i ako vi sad iskreno, prisno, duboko zamolite da vam Otac nebeski pošalje svog duha, duh Božji će se spustiti na vas. To je to. Samo da znate, to je i nauk čiste istine. Nema mi što čekat. Stoga je to Andrew Womack, hvala ti Isuse, čisto istinski zaključio. Čovjek ima zdravu pamet i dokazuje i po pismu i svojim životom i po drugim velikim slugama da je to put kojim se moramo zaputiti. I da svijet ne čeka da Bog i Otac pošalje probuđenje za koje ti moliš 30 godina u sobici i u tvojoj obitelji da se nešto dogodi. Ti moraš postati probuđenje, a sve što je potrebno da bi se probudio i djelovao u probuđenju time u sili duha, ti je već dano kao milost zbog križa, žrtve, njegovom milošću. Amen. Većina ljudi bi se složila s onim što dijelimo o krštenju u Duhu Svetome. Što dijeli? Ovo što sam vam ja sad rekao. Isto to i on govori. Složili bi se. Da, duh se izlio, tu je. Tu je. Izlio se na dan pedesetnice, dijela 2, stihov 1 do 4. To je obećanje očevo, dijela 2, 32 i 33. To je sad dostupno svima nama koji su blizu, daleku, koje god pozove gospodar naš Bog. Dijela 2, stihovi 38 i 39. Okej. Plus toga, mnoga iskustva pokazuju da ga ne moraš čekat. Čekanje je jedino, čekanje je srazmjerno stupnju naše nevjere. Kad se on konačno izlije, nije to zato što smo ga mi morali čekati, nego što je on čekao da mi uzvjerujemo. A što smo mi spori i nemamo vjere, pa nam je trebalo 20 godina da uzvjerujemo da bi se izlio, to nije zato što smo mi njega čekali, nego što on nas čeka u našoj nevjeri. Samo to ljudi ne pokopčaju, pa žive obmane. Većina ljudi bi se složila s onim što dijelimo krštenju u Duhu Svetome, ali kad je u pitanju probuđenje, samo mijenjaju ploču govoreći: o, ali mi moramo moliti, preklinjati, kukati, mučice. Moramo sakupiti milijun ljudi da zajedno mole i poste kako bi Bog poslao probuđenje i izlio svog duha. Valjda misli da Bog izlije suvereno duha da te uzme ko onu lutku na cesti i onda da s tobom trči okolo i s tobom udara vrata i s tobom spašava bez da ti išta napraviš. To je njihova ideja. O Bože, učini nešto sa mnom jer ja ne mogu ništa. Naravno da ne možeš ništa u sebi, ali možeš s njime koji u tebi.
Što? Sve što ti je zapovjedio. Ne, kaže Andrew Womack, konspirativno ime mu je bilo Pajo Patak iz objašnjenog razloga, ne iz negativnog. Ne, samo moraš vjerovat, samo morate primet i kako se probudite, imat ćete priliku izvršit utjecaj na ljude te podijelit to probuđenje s ljudima oko sebe. Točno kako čitam u evanđeljima, u Isusovoj službi, što nam je današnja podtema. Ili, kao što smo prošli put čuli, čitajući u dijelima apostolske, djelovanju i službi prve crkve. Kad se jedan pravo probudi, odmah su svi probuđeni, gomile se skupljaju, svi žele to što on ima. Svi. Volimo te, Isuse. Kako se vi, vaši prijatelji, vaša obitelj, vaše radno mjesto probudi, tako i oni također izlaze i dijele i to se širi. I tu se nema što čekat. Mislim, malo zdrave pameti. Malo zdrave pameti. Mi njega molimo da učini nešto i kumimo godinama. Dobro, što je s tim godinama koje su prošle u odnosu na ljude koji su trebali probuđenoga, propali su. On im se nije smilovao. On im se, mi ga nismo umilostivili da nešto napravi. Razlog zašto ne vidimo veće probuđenje nije u tome što nemamo milijune ljudi koji se mole i traže Boga da izlije svog duha. Jednostavno, mi imamo vrlo malo ljudi koji teku u preporodu, koji teku nošeni vodom Duha Svetoga, koji vjeruju u Božju riječ, preuzimaju njihov autoritet i očituju Božju silu. Duncan Campbell, izvanredni škotski propovjednik iz prve polovice 20. stoljeća, propovjedao je preporod škotskih Hebrida, to je otočje kraj Škotske, od 1948. do 52. Ovo je bilo snažno očitovanje Duha Svetoga koje je primljeno prije više od 100 godina. I ja sam ga zapravo čuo uživo kako govori kad je bio stari. Ispričao je kako su postale dvije male škotkinje koje su se molile više od 20 godina. Zatim je tu bio jedan škotski pastor i njegovih 7 starješina koji su se također molili gotovo godinu dana. Svi su tražili od gospodara da izlije svog duha. Konačno, jednog ih je dana sila Božja pogodila i doživjeli su sve te veličanstvene stvari. Rekao je da se to dogodilo zbog svog tog preklinjanja i moljenja Boga više od 20 godina. Nekoliko godina nakon što sam to čuo, čuo sam svjedočanstvo čovjeka koji se kao mladić pojavio na tom posljednjem molitvenom sastanku neposredno prije udara sile Gospodnje. Rekao je, ovo je manje poznato, da su se ti drugi muškarci molili svake subote na večer gotovo godinu dana. Preklinjali su Boga za izlijevanje njegovog duha. Ovaj je mladić ušao, molio se do 2 ujutro i izjavio, ja bih rekao nasekiran, ili je Božja riječ istinita ili nije, sila je tu, imamo je, ja idem kući. I onda je duh udario. O, volimo te. Pa nije li to logično? Je li mi moramo moliti Boga i Oca da nam aktivira Marka 11.23 i da maknemo i da makne plan? Ne, Marko 11.23 je tu od kad je Isus bio na zemlji. I kad se neko probudi time što vjeruje i makne planinu, nije to zato što smo čekali 1500 godina da se Bog pokrene, nego neko konačno počeo vjerovati Isusovim riječima.
On nam je rekao, Marko 16, stihovi 15 do 20, ovo su znaci koji će pratiti one koji vjeruju. I onda niko živ ne vjeruje, prođe 1500 godina, neko povjeri, oni će, viš, morali smo moliti 1500 godina da Bog pošalje probuđenje. Pa malo zdrave pameti, jel to ima zdrave pameti? Jel tu ima zdrave pameti? Ajmo to primijeniti na našu zajednicu. Ajmo mi sad moliti 20 godina. Je li norma 20 godina? Koja je norma toga da se on očituje? Pa kad neko povjeruje, tad će se planina maknuti. I kad počneš mica planine, kad se proče da mičeš planine, prijatelju moj, imat će svo probuđenje koje ti treba. Preporod je, kaže Andrew Womack, zapravo došao kad su prestali preklinjati i početi vjerovati. To što oni nisu vjerovali 20 godina, ajmo s druge strane, ajde da vam bude jednostavnije, jer znam da su neki ispravnog mozga religijom, hvala ti Isuse, to znači bez puno duhovnog mozga. Ista stvar je kod bolesti. Narod je naučio da mora unositi križ koji je bolest, to je lažni nauk, jer je Isus ponio sad križ kojeg trebamo nositi bolesti, što jasno vidimo u pismu, Izaja 53, stihovi 4 i 5, 1 Petra 2, 24, Matej 8, 17, Psalam 103, 3 i tako dalje. I sad mole i kume, i mole i kume, i mole i kune, 38 godina čovjek tamo u Ivanu 5 čekao da anđel dođe, zamuti vodu i onda dođe Isus. Hoćeš ozdraviti? A on i dalje priča o anđelima. I on ga ozdravi. To je razlika između starog i novog zavjeta i ovog stanja svijesti koje je nezadovoljavajuće starozavjetnog i novozavjetnog. U trenutku kad je Isus na djelu, evo probuđenje. Tako je Isus živio, time ćemo danas završiti. Da li nam je Isus primjer? Jest. Je li on čekao probuđenje 20 godina? Pa nema vremena. Čim se krsti u Duhu Svetome, odmah je započeo sve čudesno djelovanje. Čim se ti krstiš u Duhu Svetome, mogao bi prije, odmah treba započeti tvoje čudesno djelovanje. Nije li tako? Nije li tako? Je li Isus rekao, o, djela koja ja činim i veća činit će onaj koji moli 20 godina za probuđenje ili koji vjeruje? Koji vjeruje? Stoga kad se konačno izlio duh, je li to zato što se on konačno umilostivio, jer smo se mi polomili moleći i postjeći na sole i udarajući se po leđima, mi griješnici, ili zato što smo tad konačno, jao si ga nama, sramota naša povjerovala, a mogli smo povjerovati iste sekunde. Jeste sa mnom? To radi po vjeri. Riječ radi po vjeri, a kroz riječ su nam osigurani svi blagoslovi koje nam je Isus već stekao na križu svom žrtvom kao milost. Volimo te, jeste uhvatile. Dakle, to što su oni molili 20 godina samo dokazuje koliko su nevjerne. Jeste sa mnom. Zamisli da mi sad krenemo i čekamo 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 umjesto da počnemo činiti što nam je rekao i onda bi se odmah očitovali. Hvala ti Isusa. Preporod je zapravo došao kad su prestali preklinjat i počeli vjerovat. Kad su počeli vjerovat u Božju riječ da je preporod njihov, da je tu. Sve se promijenilo i sila je bila odvezana. Gospodar nam je dao moć i silu, ili ti ga čudotvornu silu i autoritet, nije li tako? Dao nam je. Luka 10.19, dao sam vam je, vaša je na korištenje, vaša je na korištenje. Nije dao sam je, ja je nemam, znate, kao, jer ja je imam i nema je niko, nego sam je dao moju, da je koristite, vaša je za korištenje. Gospodar nam je dao čudotvornu silu i autoritet, moramo iskoračiti u vjeri, seminar u Splitu, seminar u Zagrebu, ovaj predzadnji, i koristiti ono što nam je Bog dao. Inače se preporod neće očitovati. Ajmo iz početka. Ovo ponavljam i ovaj seminar i prošli sam ponavljam. To sam dobio da vam ponavljam. Sve što ti je potrebno tebi da bi ti učinio, sve što ti je gospodar Isus Krist zapovjedio kao glava crkve da bi ostvario sve što ti je on odredio u svrhu spasenja svijeta, ti već imaš. Počni koristiti.
tvoja nevjera okrada Božju milost, a to je od đavla. Nevjera je od đavla. Nevjera u tebi je djelovanje đavla. To što ti ne vjeruješ na riječ da bi djelovao i da bi se očitovao, očitovao Krist i njegova sila, to je djelovanje đavla. Morate se složiti da nevjera nije od Isusa. Ako nije od Isusa, a dva su gospodara, onda je od đavla. Prijatelju moj, jednostavno si svezan. Valove, onda ima učenje o valovima, znate. O valovima. Onda ide, evo, najprije govorio Martin Luther, on nije čekao nikakve valove, nego je vidio u riječi Božje da nešto neštima, zakucao na vrata i krenulo probuđenje, hvala ti se. Nije Luther bio skroz u pravo, ali je bio u pravo da je podignuo bunu i inicirao pobunu. To je znači nakon priče o Luteru, a u podpoglavlju o valovima. Ovo podpoglavlje je bilo naziva u 15. poglavlju, mi već imamo, imate. Religija uči, a ovo isto nema smisla. Religija uči da se Bog kreće u valovima. Bog koji je isti, on se kreće u valovima. Ja mislim da se samo nama talasa u glavi. Volimo te Isuse, mi smo jedini koji se krećemo u valovima. Jeste to primijetili? Malo smo nestabilni. On se ne kreće u nikakvim valovima, on je stabilan. Znaš, malo će sad raditi Marko 16, 17, 18, a onda 200 godina neće raditi. Onda će malo raditi neki drugi stih. Onda taj više neće raditi, nego će raditi ovaj stih. I tako se on kreće u valovima. Ja mislim da smo samo mi uzburkani u glavi, hvala ti Isuse. Religija uči to ono valovlje nestabilno, tamo iz Jakovljeve 1, stihovi 5-8. To je šizofreno stanje. Čovjek podvojenog uma, nestala na svim svojim putevima, neka ne misli da će išta dobiti od gospodara. Podvojenog uma. Odluči se. Religija uči da se Bog kreće u valovima. Još 940. i 50. godina postoje pokret iscjeljenja koji je došao kroz Kristovo tijelo. Posvud su nicali, čuveni taj period. Posvud su nicali iscjeliteljski preporodi, evanđelisti, iscjelitelji i održavali se sastanci u šatorima. Zatim je došao do karizmatskog pokreta i pokreta riječi vjere. Sad postoji taj i taj pokret. Najbolje kad kažu ove godina Božjeg milosrđa. Ja se mislim što bi bilo da nije bila prošla godina. Ja mislim da bi sve se raspalo. Nismo li mi ljudi jednostavno zanimljive? Hvala ti Isuse. Sad postoji taj i taj pokret. A ljudi govore, gledajte, Bog čini novu stvar. On ponovo izljeva svog duha. Kaže Andrew Womack, ne, Bog tako ne radi. Onda sam ja sebe zapisao boja, daj podsjeti ih na zdravu pamet. To im ne bi škodilo. Istakni zdravu pamet, odnosu novu stvar i ukaži što objave, čiste istine i pismo ukazuju na temu. Jer objava kaže, žudi duha svetoga, izliče se i tako ja mogu djelovati kroz tebe. Jel tako kaže? Je li kaže objava 2.1.4.4, sad smo doznali da je 2.1.1.4, ali poznata 2.1.4.4. Zamoli, primi, amen. Tu je. Iscjeliteljsko probuđenje je nastalo jer je netko vidio iscjeljenje u riječi, povjerovao Bogu i počeo oslobađati ovu silu na zemlji koristeći svoj autoritet. To je to. Imamo vlast kao vjernice, imamo silu po krštenju i treba nam vjera u riječ Božju da se to očituje. Sve nam je dostupno, ne moramo moliti, čekati ništa. Jedino đavao koji nas veže kroz nevjeru, sumnju, strah stoji između nas i biblijskih rezultata o kojima ćemo i danas čitati, ali ne kroz djela apostolska i prvu crkvu. Ne bi vjerovali kroz Isusa. A kažu upućeni da bi se trebali ugledati u njega. Znate što bi John G. Lake znao napravi svako jutro? Sredio bi se jer predstavlja Krista. Pogleda bi se ogledalo. Vidi, u ovom čovjeku Isus Krist živi i hoda na zemlji. I onda bi izašao i radio čuda. O, volimo te Isusa. O, volimo. I ja to...
Skoro sam rekao, ja to sviđam. No, I like that. To se meni sviđa. Ja to sviđam. Ja to sviđam. Tako ja nekad pričam doma sa svom ženom i sa Zoj. Ja to sviđam. Ja se volim igrati sa jezikom. Jel vi znate, pauza. Kad uđem u viši stupanj pomazanja dok propovijedam, uđem u jednu sferu, riječi kao lebde u zraku. Ja sam kao u nekom bestežinskom, vanvremenom stanju i dalje to ide kroz mene, a ja kao da uzimam riječi, formiram, uzimam slova, riječi, formiram rečenice i onako u čudu, ko ali se u zemlji čuda, ali i dalje propovijedam. Zanimljivo. Ja se volim igrati sa riječima. Ja to sviđam. Jel imam neki amen ovdje, Somir, ili vi to ne sviđaš? Iscijeliteljsko probuđenje nastalo jer je netko vidio iscijeljenje u riječi, povjerovao Bogu i počeo oslobađati ovu moć i silu na zemlji koristeći svoj autoritet. Stali su s vjerom na riječ i vidjeli demonstraciju Duha Svetoga. Ta iscijeliteljska moć je bila dostupna još od Kristove smrti, pokopa i uskrsnuća. Pa nije li to zdrava pamet? Ali crkva ju jednostavno nije primala. Kad je Isus povukao svog Duha Svetoga i rekao, recimo, da Marko 16, stihovi 15 do 20 ili Marko 11, stihovi 20 do 24 nisu na snazi. Pa moramo moliti da se nešto dogodi, da on ponovo aktivira evanđelje. Pod poglavlje uvijek dostupna, misli se na silu. Još 1940. godina većina je crkve vjerovala, a znamo da neke kršćanske vjeroispovijesti denominacije dalje tako vjeruju, da je Bog umro kad je umro zadnji apostol. Jer su apostoli činili čuda, ne Bog kroz njih, pa kad su apostoli umrli, umro i Bog koji je činio čuda. To je njihovo razmišljanje. Još 1940. godina većina je crkve vjerovala da su silna djela, znakovi i čudesa prošli s apostolima. To vjeruju onome što se naziva Svedenborgova crkva i zato su svi mrtvi tamo. Samo da znam. To vjeruju i tamo. Pa su zato svi mrtvi. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. To je bilo dominantno teološko stajalište koje se naučavalo. Međutim, mladić po imenu Oral Roberts ozdravio od tuberkuloze i mucanja nakon što je više od 5 mjeseci bio prikovan za krevet. Proučavajući riječ, gdje je? Pa valjda u krevetu. Osobno se uvjerio da je to Božja volja da ozdravlja i danas. Stoga je ovaj mladi pastor, iskoračivši na tu riječ, iznajmio dvoranu u Enidu u Oklahoma. To sam točno ja napravio. Ja ću svjedočiti o tome sad kad budu novi budete imitatori, šesti dio, T.L. Osborne. Čudesan život ili život čudesa. Ja kad sam vidio da to radi i kako radi, ja sam odmah iznajmio dvoranu. Bez teološke naobrazbe, bez nekoga tko bi me uputio ili ovlastio. I čim sam održao prvu propovijed od križu, Isus se odmah očitovao, na licu mjesta je spasio, iscijelio i izbavio jednu ženu u vrlo teškom stanju, duševnom i fizičkom. Hvala te Isuse, dogodilo se čudo na licu mjesta. Dok sam govorio, on je potvrdio svoju riječ. Dok sam govorio. Hvala ti Isuse, što ti čekaš? Čim sam vidio, ja sam odmah iznajmio dvoranu. Rekao sam, ako ovo radi T.L. Osborne, jer on je rekao, evo zato i piše u zagradama, Isus Krist isti je uče danas i za vijeke vjekova, Evanđelje sila Božja, Hebrejima 13:8, Evanđelje sila Božja na spasenje, izbavljenje, isciljenje, očuvanje od zlog i nadmoć svima koji vjeruju, Rimljanima 1:16, to je to. Znači ja govorim evanđelje, oni povjeruju, a on potvrdi riječ. Pa ništa lakše od toga. Pa gdje ti je zdrava pamet? Čim sam vidio? I tako se podigla ova misija. Nije se podigla, hvala ti Isuse, zato što sam ja studirao na teološkom fakultetu, molio 100 godina, hvala ti Isuse, nego na ovaj način. Sam ja vjerovao u riječ. Toliko da sam je stavio u praksu.
Na ovom prvom sastanku Oral je tražio od Boga tri stvari. Prva je bila da bude od, znači, ovako, znači, ako je ovo tebe, ako sam dobro shvatio, moraš mi dati tri dokaza. Prvi dokaz, mora biti najmanje toliko ljudi prisutno na službi. Stoga je Oral, prije nego što je uopće izašao na pozornicu, virio iza pozornice i prebrojao ljude iza zastora. I kad je vidio da je došao broj ljudi kojeg je rekao da mora biti najmanje, to mu je bio prvi znak. Zatim je izašao i odmah prikupio milodare. Nije mu neki ulaz bio, jer je rekao, neću se zadužiti. Ako se ovo ti, morat ćeš donijeti dovoljno novaca da barem pokrijem ove troškove. To je bio drugi znak. Nakon što je prebrojao milodare, ispunjen je drugi uvjet. Gotovo do lipe. Treće što je Oral tražio, bilo je barem jedno značajno čudo. Rekao je, Bože, propovjedat ću i objaviti da je i danas tva volja za ozdravljenjem. Ako si to stvarno ti, onda moramo vidjeti barem jedno značajno čudo. Nakon što je propovjedao svoju propovijed, pozvao ljude naprijed i ozdravljenja su se počela očitovati i od tad je napredovalo punom parom. Oral Roberts je bio glavni, pored William Brennema, u takozvanom iscjeliteljskom preporodu koji je trajao u Americi od 47. do 58. godine, o čemu evo govori Andrew Womack, čega je bio dio i Kenneth Hagin. Volimo te isti. Dakle, on je jednostavno vidio riječ i sam je ozdravio, stavio u praksu i evo to je jedan, on je nedavno umro, jedan od, u jako kasnoj dobi, jedan od najpoznatijih, znači, slugu Americi u prošlom stoljeću. Oral Roberts i mnogi drugi počeli su navještat Božju riječ o ozdravljenju i kako su ljudi vjerovali toj riječi i primali ozdravljenje, izbio je preporod. Je li možda mi imamo neku riječ o ozdravljenju? Imamo. Njegovim ranama vi ste bili iscijeljeni. Zašto ne počneš propovijedati vjerujući, hvala ti Isuse, i daš priliku Isusu da se kroz tebe očituje? Zbog nevjere. Ok, od koga je nevjera? Pa sigurno nije od Isusa. Aha, hoćeš reći da đavo drži mnoge vjernike u šakama kroz nevjeru? Točno to sam rekao. Točno to. Točno to. Volimo te Isuse. Neki ljudi misle, pa Bog je, Bog se samo suvereno objavio. Ne, Gospodar je oduvijek želio da primamo ozdravljenja, očitujemo čudesa i doživljavamo preporod još od kad je hodao po ovoj zemlji, jer sam Isus je rekao, zaista, zaista kaže vam tko vjeruje u mene. Je li moramo 20 godina molit da mi vjerujemo u njega? Pa onda se niko neće spasiti u 20 godina. Jer vidite glupost pristupa. Jer sam Isus je rekao, zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim, da veća od njih će činit, jer ja odlazim k Ocu. Ivan 14.12 i evo objava 4.6.4.7 koju radimo čuvenom, jer je spominjemo stalno u zadnje vrijeme, ali to je fascinantno, to je jako mala objava. Jako je mala. Ali ima toliko soli u njoj. Pa ćemo se i danas dotaknuti da dokažemo slučaj. Jer s time završavamo. Djela učitelja i onda ih mi trebamo slijediti. Djela učitelja, evanđelja, i onda ih mi trebamo slijediti zdrava pamet, jer smo na to pozvani, zdrava pamet i da nismo pozvani, i objava 4.6.4.7, jer nemamo zdravu pamet. Pa nam Otac govori, ovako bi trebala izgledati zdrava pamet, ovo si zalijepite na pamet. Budući da nemate, ja vam se moram objaviti. Da imate, pronašli bi to u pismu. Jeste sa mnom? Dobro? Neki ljudi misle, ponavljam, pa Bog se samo suvereno objavio, misli ovo kod Oral Roberts. Ne, Gospodar je oduvijek želio da primamo ozdravljenja, očitujemo čudesa i doživljavamo preporod još od kad je hodao po ovoj zemlji. Jer sam Isus je rekao, zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim. Tko vjeruje u mene, odma, da veća će od njih činiti, jer ja odlazim k Ocu. Možemo raspravljati, kaže Andrew Womack, o tome što su veća djela, ali što ćete učiniti s onim, djela koja ja činim? O, volimo te Isu.
Da, veća će od njih činiti. Što ćemo s time? To je Isusova riječ. Bog je uvijek smjerao na to da njegova crkva djeluje u nadprirodnom. I nije Bog taj koji je upravo skočio s otprilike 200. godine prije Krista do 1940. kad nije bilo čudesa, mislim generalno. No to ne, to su ljudi koji su prestali prisvajati njegovu silu. Sila je dostupna cijelo vrijeme. Kršćani su ušli u nevjeru, prestali su djelovati u vjeri. I konačno netko je probio ovu barijeru i ponovo počeo vjerovati. Zatim su propovijedali i navještali Božju riječ. I kad su uzeli svoj autoritet, seminar u Splitu, i koristili ga, iscjeljenje se očitovalo. I kad su se iscjeljenja očitovala, imamo probuđenje. Jer vezano za njegovu službu u Africi, jedno od najvećih probuđenja poznatih čovječanstvu od prve crkve na ovamo, John G. Lake kaže: služba iscjeljenja je koja nosi evanđelje. Misionari bez vjere u iscjeljenje ne vrijede puno u ovoj zemlji. Ima ih puno trenutno ovdje koji jedva da mogu dotaknuti ljude. Služba iscjeljenja je odnijela evanđelje u mnoge različite dijelove zemlje brzinom koju nikad prije nismo vidjeli. O, volimo te Isuse. Ista stvar je dostupna nama. Ista stvar je bila za vrijeme Isusa, kao što ćete upravo doznat ako niste znali ili se podsjetit. Hvala te Isusa ako ste zaboravili, jer sam ja izvadio nešto, ali dovoljno, iz evanđelja da dokažem slučaj. Bog se ne očituje samo jedno desetljeće u ovome, pa se zatim očituje jedno desetljeće u onome. Prije 10 godina objavio se u iscjeljenju, sad je zaboravio na iscjeljenje i objavljuje se u pravednosti. U sljedećem desetljeću radit će na brakovima, jer dolazi novi val. Volimo te Isus. Nije li to glupo razmišljanje? Gluposti, kaže Andrew Womack. To je samo pokušaj čovjeka da opravda svoju nemoć. I onda zadnje podpoglavlje u ovom 15. poglavlju zove se: proradite na svom prijemniku. To isto rekao i Kenneth Hagin. Kad su jednom molili za ženu pastora koja umirala od raka, molili su danima, molili, postili, molili, ne spavali, molili, postili, molili, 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 molili. U jednom momentu skuži nešto ne valja. Mi njega molimo da iscijelja, on je već iscijeljao. Mi moramo proraditi na prijemniku, a ne se moli da repetitor odašilja valove. On šalje cijelo vrijeme: ne valja ti radio prijemnik. Radite na prijemniku, ne na repetitoru. Ili ti ga na, ne znam kako se zove taj dio, radio da šiljaš, da. Gospodar je danas sve, kaže Andrew Womack, što ikad bio i sve što će ikad biti. Isus Krist isti je jučer i danas i uvijek. On se želi očitovati u i kroz vaš život u čudesima, iscjeljenjima, izbavljenju i prosperitetu. Ovo je čista istina. Čitaj objavu 4.6.4.7. Točno to piše, jer stavlja težište na svakog pojedinog vjernika, o čijem nastojanju ovisi da li će njegova djela postati poput učiteljevih i veća, i tako donijeti slavu školi učitelja i postati učenik kojeg Isus treba ovim posljednjim vremenima. Zbog čega? Pa spoji sa objavom 5.4.9.1 pa će znat zbog čega. Jer kad on govori da treba takvog učenika, to je zadnja rečenica, u posljednje vremenu prije kraja, nemojte misliti da on zaboravio što objavi objavi 5.9. Nemojte misliti da on nije znao što će objaviti objavi 5.9.4.1. Zna on koja je potreba posljednjih vremena, tako? On stavlja težište na nas. Jer on kaže, evo, dijela učitelja uvijek, o kojima slijedi, uvijek treba služi za primjer učenicima, a marljivi učenik će također postići cilj. Dakle, marljivi učenik, ne učitelj da nešto mora napraviti. Učitelj je napravio, sad je na učeniku, tebe da budeš marljiv. A marljivi učenik će također postići cilj, biti jednak svom učitelju u izvedbi i učinku. I stoga sam vam ja rekao, vi ćete činiti još veće stvari. Dakle, postoji mogućnost da učenik nadmaši svog učitelja. Objava 4.6.4.7 čitam trenutno.
Vi ćete do duše sumnjati u ovu izjavu, no ja ću je ponavljati. Zašto? Pa zato što smo kratke pameti. I još dodat da vama, pazi, još ću dodat da vama ništa ne bi bilo nemoguće ako bi vi namaknuli volju da djelujete u zajedništvu sa mnom, to je s mojom snagom. I onda objašnjava o čemu se tu radi. Čovjek rijetko može namaknuti vjeru za to, no on će biti u stanju učiniti nadnaravno na što smo pozvani, što smo i dužni da bi bili pravi učenici posljednjih vremena. Čovjek će biti u stanju učiniti nadnaravno, ali samo zbog toga što on vjeruje, ne zato što preklinje godinama. Nevjera je od đavla i grijeh. I to je razlog što nisi probuđen i što tvoje okruženje propada. Jeste sa mnom? To je svrha ovog seminara. Ti se probudi, prijatelj. Jednom ovo sam nedavno primio objavu čitajući opetovano ovu objavu, pa mi ova rečenica skočila. Pazi ovo. Jednom kad je postignuta ova duboka vjera koja može pomicati planine, više vam nikad ne bi nedostalo snage, više nikad ne biste padali u sumnju i bili biste zaista još veći od čovjeka Isusa. Dakle, budući je to on rekao, njegova riječ je istina. Pazi, jednom kad postignemo razinu, jer ovo ide prema tome, ja sad idem prema tome da postignem razinu, i kad uđem na tu razinu, onda ću uvijek biti majstor. Uvijek. Onda više nema nazad. A to je za sve. I onda samo treba ustrajati u ljubavi, predanju. Hvala ti se žrtvi. Ja se hoću probiti. I jednom kad se usavršim kao šegrt i postanem majstor, više nema nikad nazad. Onda ja pokrivam sve na isti način kao Isus. I to je služba na koju smo pozvani. Jeste sa mnom? Pazi, ovo je jako važno. Ja sam prvo primio ovo srce i onda sam vidio na papiru. Ovo sam po objavi primio. Jednom, to znači ne još, ali jednom, onda više nema nazad. Jednom kad uđeš u majstorstvo, na to si pozvan, onda ćeš uvijek uskresivati mrtve, uvijek iscjeljivati sve bolesne, uvijek izgoniti svakog zloduha. Uvijek, ne nekad, uvijek, jer si majstor. To nije nešto kao, ops, imam ga danas, sutra, ne, jednom, to je proces marljivog učenika koji postaje majstor poput učitelja. Jeste sa mnom? O, volimo te Isuse, vraćamo se na Andrew Womacka, završavamo, pa onda finale kroz evanđelje. On se želi očitovati u i kroz vaš život u čudesima, isceljenjima, izbavljenju i prosperitetu. Sve što Bog jest, sad vam je dostupno kroz njegovu riječ. Ne morate moliti, preklinjati, a zatim samo pasivno sjediti i čekati da vidite što će Bog učiniti. Biblija to naziva nevjerom. Ti si nevjernik, neposlušan, nepodložen. To je pravi odnos, to je pravo ime za one koji imaju takav odnos prema Isusovim riječima u pismu. O, volimo te Isus. A bez vjere, Hebrejima 11.6, nemoguće je omiljeti se Bogu, jer tko mu pristupa mora vjerovati da Bog postoji ili da jest, i da je platac ili da nagrađuje one koji ga marljivo ili ustrajno traže. Ja sasvim izvjesno vjerujem da on jest i da sve njegovo jest, i ja ga marljivo i ustrajno tražim, i držite me za riječ. Ja hoću postati majstor i onda će sve biti ispod mene. Sve iz Mateja 10.8, sve. I to ne ponekad vikendom, nego stalno u ime Isusa Krista. Jeste sa mnom? Volimo te Isuse. Bog časti one koji njega časte. Bog časti one koji njega časte. Stoga vjerujte da Bog jest. I on jest platac ili nagrađivač onima koji ga marljivo traže. Molite se, Oče, ja te tražim. Tvoja mi riječ govori da si ti priskrbio sve ove stvari. Ja to primam u vjeri. Hvala ti, Gospodaru. I dok ga tražite i nastavljate se izgrađivati u vjeri, ne misli traži kao ne zna gdje, nego tu se s njima dok si u njegovom prisustvu, Božja moć i sila će se očitovati.
i vi ćete djelovati u svem probuđenju kojeg trebate i kojeg želite. I onda završetak 15. poglavlja: ti si taj koji određuje koliko probuđenja imaš, a ne Bog. Iz toga imamo uglavnom mrtve. Mi čak nemamo ni pospane, mi imamo mrtve. Volimo te Isuse. Prvo je treba uskrisiti pa probuditi. I evo, da se vi ne mučite, ja sam izvadio iz Evanđelja nekoliko odlomaka da dokažemo slučaj kako je Isus bio probuditelj u svoje vrijeme, na koji način. Matej 4, stihovi 23-25. I obilazio je Isus svom Galileom. Dakle, nije čekao. Obilazio je, djela 10.38, obilazio je. Dakle, nije čekao, za početak. Naučavajući po njihovim sinagogama, dakle, govorio riječ, propovijedajući evanđelje o kraljevstvu i liječeći svaku bolest i svaku nemoć u narodu. I glas o njemu pronese se svom Sirijom. Zašto? Pa evo sad ti je rečeno. Zato što je iscjeljivao svaku bolest i svaku nemoć u narodu. To dokazujemo tako što dalje piše: i donosili su mu sve koji bolovahu od najrazličitih bolesti i patnja, opsjednute, mjesečare i uzete, i on ih ozdravljaše. I zato ja dodajem, a čitam, za njim je pohrlio silan svijet iz Galileje, Dekapola, Jeruzalema, Judeje i Transjordanije. Zbog čega je silan svijet pohrlio za njime? Zato što se glas pročuo o njemu svom Sirijom. A zašto se pročuo? Jer je izlječivao svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Da li bi mi mogli? Naravno, dao nam je vlast nad svim zlim duhovima i da iscijeljemo svaku bolest i svaku nemoć u narodu, po Mateju 10.1 i Luki 9.1. Idemo na Luku 5.15. Glas se o njemu sve više širio i silan svijet grnuo je k njemu. Silan, to znači bezbrojni ljudi, da ga sluša i da ozdravi od svojih bolesti. To je onda prilika da im možeš dati poduku kroz koju onda mogu hvalati se, postići život vječni. Jer neće postići život vječni ako se iscijele, nego će postići život vječni ako čuju pravu poruku i prihvate, ali ih je iscijeljenje privuklo da čuju. Pa onda Ivan 3.6, pardon, Ivan 6, stihovi 1 i 2. Nakon toga ode Isus na drugu stranu Galilejskog Tiberijatskog mora, slijedilo ga je silno mnoštvo, jer su gledali znamenja što ih je činio na bolesnicima. Zašto ga je slijedilo silno mnoštvo i grnulo oko njega da ga čuje? Jer su čuli što je činio na bolesnicima. Što je činio na bolesnicima? Ozdravljao je svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Volimo te Isuse. Kako je on to činio? Pa evo Marko, 3. poglavlje, stihovi 1-12. Ulazak Isusa u sinagogu i čovjek usahle ruke. Židovi su motrili u zlobi da li će ga iscijeliti u krivi dan. On ih je srdito pogledao i rekao mu: stani na sredinu. Pitao ih je da li je dobro činiti dobro subotom ili zlo, što znači da je iscijeljenje dobro. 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 I onda život spasiti ili pogubiti. Oni u svojoj zloči, pokvarenosti, religioznoj su šutjeli. A on ražalošćeno korljelošću srca njihova srdito ih. Jeste primijetili da Isus bio i srdit i ražalošćen? Jer je bio sin čovječ, koji ti ja. Ošinu ih pogledom, pa reče tom čovjeku: ispruži ruku. On ispruži i ruka mu zdrava. Farizeji na to, po svojoj dobroj navici, izađu i dadnu se odmah s Herodovcima na vijećanje protiv njega, kako da ga pogube. A Isus, evo ga,
odmah iza toga, a Isus se s učenicima povuče k moru, a za njim je išao silan svijet iz Galileje, iz Judeje, iz Jeruzalema, iz... Ja mislim da ih je prilično probudio, jer vi cijenite da je bilo probuđenje dok je Isus bio. Pazi, za njim je išao silan svijet iz Galileje, iz Judeje, iz Jeruzalema, iz Idumeje, iz Transjordanije i iz okolice Tira i Sidona. Čitaj sa svih mogućih krajeva. I silno mnoštvo je čulo što on čini i nagrnulo je k njemu. Stoga reče učenicima, neka mu se zbog mnoštva pripravi lađica, da ga ne bi zgnjeli, to znači zgnječili, jer mnoge je ozdravio, pa su se svi koji bijahu pogođeni i kakvim zlom bacali na nje da bi ga se dotakle. Dakle, nisu čak ni čekali u redu, nego su trčali i u troskoku se bacali jedni preko drugih na njega, da bi ga dotakli, jadno ga bi zgnječili, morao se otisnuti u lađici i propovjeda s mora da ga ne zgnječe. A kaže objavi 4.6.4.7 da se mi možemo i trebamo usavršiti u dijelima koja su poput onih od učitelja, hvala ti Isuse, u izvedbi učinku. A nečisti duhovi čim bi ga spazili, padali bi predanje, vikali, ti si sin Boži. A on im se oštro prijetio da ga ne prokazu. I nešto niže, 20. stih, i dođe Isus u kuću. I opet se skupi toliko mnoštvo da nisu mogli ni jest. O, volimo te Isus. Dobro. Hvala ti Isuse. Pa onda imamo u Marku drugo poglavlje. Govorimo o tome kako ga je narod slijedio. Dok, pazi, ovo je bilo jedno čudo i onda se pročulo i onda mnoštvo. Zato čitam ove zgode. Marko drugo poglavlje, možemo čitati prvih 13 stihova. I pošto nakon nekoliko dana opet uđe u Kafernaum, pročulo se da u kući. Čim se pročulo da u kući, skupiše se mnogi, te više nije bilo mjesta ni pred vratima, a on je iskoristio tu priliku, to ja kažem, i navješćivao im je riječ. Iscjeljenje, izbavljenje i čudo ne spašava. Ono te izbavlja, iscjeljuje, oduševljava i blagoslivlja, ali moraš čut riječ da bi se spasio, jeste sa mnom. Ali većina vas neće nikad imati priliku nikome reći riječ, jer vas niko neće zamijetiti dok ne oslobodite silu i ne iscijelite ih ili im ne pomognete. Nije li tako? I dođu noseći k njemu uzetoga, nosila ga četvorica, hvala ti Isuse, pa ga zbog mnoštva nisu, mnoštva, ja cijenim da su se prilično ljudi uzburkali u tom kraju, je li tako? To se zove probuđenje. I da ga zbog mnoštva nisu mogli unijeti k njemu, otkrili su krov nad mjestom gdje bijaše Isus, načinili su otvor, ispričavam se, spuste postelju na koje uzeti ležao, a vidjevši njihovu vjeru, kaže Isus uzetome, sinko, otpuštaju ti se grijesi. Pismo znancima to nije sjelo, pa su počeli mudrovati, to im je u krvi. Što ovaj govori? Huli, ta tko može grijeha otpuštati, doli Bog jedini. Isus duhom odma proniknu, da tako mudruju u sebi, pa će im, što to mudrujete u sebi? Ta što je lakše reći, uzetome, otpuštaju ti se grijesi, ili reći, ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Ali da znate, vlastan je, to znači ima vlast, sin čovječi na zemlji otpuštat grijehe, on reče uzetome, tebi zapovjedam, ustani, uzmi postelju i pođi kući. I on usta. Uze odmah postelju i iziđe na očigled svima. Pazi, svi su zaneseni slavili Boga, govoreći, takvo što nikad još ne vidjesmo. A Isus ponovo iziđe k moru i sve je ono mnoštvo grnulo k njemu i on ih poučavaš. Vjerujte mi, nisu grnuli k njemu jer im se sviđa njegova frizura, oblačenje po posljednjoj mode, nego jasno kaže, hvala ti Isuse, jer je čulo što čini, Marko 3.8,
Zato je silan svijet došao k njemu, jer su čuli što čini. Jer su čuli što čini. Dobro, idemo na Luku 7. poglavlje, stihovi 11-17. Nakon toga, dakle, što je iscijelio stotnikovog slugu, uputi se Isus u grad zvani Nain, a pratili su ga njegovi učenici i silan svijet. I onda je vidio ženu udovicu uplakanu pored ljesa svog sina jedinca i ljude koji hodaju uz ljes. Prišao joj u suosjećanju, prišao je, nije nikoga molio, nije čekao jer bi ga ukopali, nego je prišao jer je imao u sebi sve što je potrebno da promijeni situaciju. I sve to je i nama dostupno i mi trebamo početi tako živjeti da bi se u tome usavršili. I onda je zaustavio povorku, rekao majci ne plaći, pristupio, dotakao se nosila, nosila stadoše, a on reče: mladiću, kažem ti, ustane. I mrtvac se podiže i progovori, a on ga dade njegovoj majci. Sve obuze strah, te slavljahu Boga govoreći: prorok veliki usta među nama, pohodi Bog narod svoj. Molim vas da uočite da nisu slavili Boga što je mladić umro, nego kad ga je uskrisio. Molim vas da uočite da ovi nisu slavili Boga dok je ovaj bio u krevet uzet. Slavili su Boga jer ga je Isus podigao iz kreveta. I onda 17. stih Luke 7, zbog čega vam ovo čitam: i proširi se taj glas o njemu po svoj Judeji i po svoj okolici. Pa onda imamo Mateja 15 od i 29. do 31. stih. Otišavši, ovo su samo neki dijelovi evanđelja. Otišavši odande, dođe Isus do Galilejskog mora, uziđe na goru i sjede ondje, a tad nagrnu k njemu silan svijet. Zašto je k njemu nagrnuo silan svijet? Jer se Isus oblačio po posljednjoj modi i tako je pjevao pjesmice da su jednostavno oni došli na koncert. Ne, nego su došli sa hromima, kljastima, slijepima, njemima i mnogima drugima, položili mu ih do nogu, a on ih je izliječio. Gledajući kako su njemi progovorili, kljasti ozdravili, hromi prohodali, slijepi progledali, divilo se mnoštvo i slavilo Boga Izraelova. Dakle, nisu ga slavili dok su se penjali k Isusu, zato što su ovi bili hromi, kljasti, slijepi, njemi, nego su ga počeli slaviti kad ih Isus, počeli su slaviti Boga kad ga Isus, kad ih je Isus ozdravio. Nemojte, molim vas, okrenuti motiv slavljenja. Pa onda imamo u Luki 6, stihovi 17-19, imamo još dva odlomka, bit će dosta. Mislim da ste shvatili poruku, jeste shvatili? Isus je, od kad se krstio na Jordanu, 3,5 godine bio u pećini i molio za probuđenje. I onda je išao na nebo, jer je obavio svoju službu. Dakle, Luka 6, stihovi 17-19. Isus siđe s njima i zaustavi se na ravno. I silno mnoštvo, ovo je jedini stih, ovo je stih gdje kaže, pazi, ne silno mnoštvo ljudi, nego i silno mnoštvo njegovih učenika. I silno mnoštvo naroda, to su dva silna mnoštva. Iz cijele Judeje, iz Jeruzalema, iz Primorja, Tirskog i Sidonskog, nagrnuše da ga slušaju i da ozdrave od svojih bolesti. I ozdravljali su one koji, oni koji su mučili zli dusi. I sve je to mnoštvo tražilo da ga se dotakne, jer je snaga izlazila iz njega i sve ozdravljala. Koja snaga? Pa čitaj djela, hvala ti se, 10.38, vidit ćeš koja snaga. Jeste čuli što se događalo po svojoj Judeji, počevši od Galileje, djela 10.37, kako je Bog, 37 to govori, sa 38, kako je Bog pomazao Isusa Krista Duhom Svetim i silom, koji je obilazio svugdje uokolo, čineći dobro,
jer Bog bijaše s njime. Ko je to dobro? Ozdravljajući sve koje đavao bijaše držao potlače. Zbog čega? Jer ga je Bog pomazao Duhom Svetim i silom. Kojim Duhom Svetim i silom? Istim kojeg i mi imamo. Istim kojeg i mi imamo. Nije li tako? Ivan 20:21, dahne u njih, hvala te Isuse. Kaže, primite Duha Svetoga, volimo te Isuse, jer kao što je Otac poslao mene, šaljem i ja vas. Nije li tako? Isto. Isti duh, isto poslanje. Taj duh nam je dostupan kad se krstimo u duhu. I kao što kaže John Gillet, kad se krstiš u duhu, imaš sve što ti je potrebno da činiš sve što ti je, to je moja izvedba, sve što je potrebno da, on kaže, you have everything you need to get the job done. Sve što ti je potrebno da obaviš posao na kojeg si pozvan ili gdje te Isus zaposlio, to ti je već dano. Nema što čekat. Jedini razlog za čekanje tva nevjera iz tvoje neljubavi, iz tvoje nepodložnosti, zbog tvoje neposlušnosti, a kao kršćanin ćeš zbog toga odgovarati. Stoga se vraćamo na pitanje. Vama je jasno da ću ja... S ovim seminarom neće biti kao sa seminarom Evanđelja za žene. Ja sam tamo htio samo staviti baketu i ostaviti je. Ali ovdje ćemo zaokružiti, ovdje ću dati odgovor. Tamo sam samo istakao problem koji je toliko veliki da nisam dao rješenje, jer bi ljudi onda smetnuli suma koliko je veliki problem. To je u prirodi ljudi. Zato sam ostavio da nagriza. Volimo te Isuse. I finale, Ivan 12, stihovi 17-21. Mnoštvo koje bijaše s njime kod Lazara, mnoštvo koje bijaše s njime kad on Lazara pozva iz groba i uskrisi od mrtvih, pronosilo je svjedočanstvo o tome. Nisu pronosili svjedočanstvo o tome da Lazar umro. Tu nije nikakvo svjedočanstvo, ljudi umiru svaki dan. Ali kad ga Isus pozvao nakon 4 dana, prijatelju, to im je zagolicalo pažnju. Stoga mu je i izašao u susret silan svijet. Zašto? Jer su svi koji su bili s njime, mnoštvo, kad su vidjeli kako je Isus Lazara uskrisio od mrtvih, trčali svugdje okolo i pronosili vijest o tome. I zbog toga mu je izašao u susret silan svijet, jer se pročulo da je on učinio to znamenje. Farizeji tad rekoše među sobom, vidite da ništa ne postižete, eno svijet ode za njim. Ako hoćeš da svijet ode za tobom, prijatelju moj, moraš činiti djela koja Isus činio, a što je najbolje i možeš, i na to si pozvan. Ne samo da možeš, nego si dužan. A među onima koji su došli klanjati se na blagdan, bijahu i neki Grci. A oni pristupe Filipu iz Betsaide Galilejske, pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjet Isusa. E tu ćemo stati, ali slušaj sad ovo. E takvi mi moramo biti. Da ljudi dođu do nas i kažu: Gospodine, ja trebam, ja očajnički trebam vidjet Isusa. A ti kažeš poput Petra i Ivana: u mene gledaj. U mene gledaj. U meni je Isus, u ime Isusova. I činiš djela na koja si pozvan, u ime Isusovo. Amen. Amen. Voli, u mene gleda, evo ti Isusa. Hvala ti Isuse, Isus je u mene. To mi moramo biti, odražavati njegovu slavu. Po drugim Korinčanima 3:18. Sve se više suobličava s njegovim likom. Hvala ti Isuse, na to smo pozvani. I bolje vam se odazvati. Hvala ti Isuse.